Iako možda neće kupiti sportski automobil ili se prihvatiti ekstremnih sportova poput stereotipnih muškaraca koji proživljavaju krizu srednjih godina, nedavna istraživanja na više od 500 čimpanzi i orangutana pokazala su kako i kod njih postoji nešto što bismo mogli nazvati krizom srednjih godina. Naime, ulaskom u 20. i 30. godine, što bi odgovaralo našim 40. i 50. čini se da im opada zadovoljstvo životom, a njihovi čuvari primjećuju da su primjerice sve loši raspoloženi, da se manje druže i manje ih zadovoljava pronalaženje hrane. Sličan efekt čini se vidimo i kod ljudi. Dok smo mladi, razina sreće i zadovoljstva životom je visoka, kako dolazimo u dobu od primjerice 35. do 50. godine, razina sreće i zadovoljstva životom opada. No dobra vijest je da se sreća vraća u naš život i kasnije, čak i u poznim godinama, možemo biti jako sretni i zadovoljni sa životom ako nemamo zdravstvenih problema. Neki ljudi čak govore kako su sretni tad nego što su bili kada su bili mladi. Treba spomenuti kako je kriza srednjih godina fenomen koji je često osporavan u psihologiji. Mnogi psiholozi ne vjeruju kako ona uopće postoji. Ipak, u svjetlu najnovijih istraživanja čini se ne samo da je stvarna, nego da ima biološke uzroke. Pa je tako moguće da neke hormonalne promjene više utječu na krizu srednjih godina nego primjerice socioekonomski status ili žaljenje za prilikama koje nismo ostvarili. No ako je kriza srednjih godina univerzalan fenomen i biološki uvjetovan, je li moguće da je ona imala nekakve pozitivne učinke na naše pretke? Neki istraživači vjeruju kako je upravo tome tako. U srednjim godinama počinjemo se osjećati nezadovoljnije i nesretnije. No čini se kako neke od nas to nezadovoljstvo tjera da se pokrenemo i iskoristimo prilike koje se nude. U srednjim godinama obično imamo više znanja i vještina nego u mladosti, a još smo fizički i mentalno u naponu snaga. Zato je moguće da osjećaj nezadovoljstva uopće nije prisutan da bi nas kočio, nego da nas potakne na stvaranje, ulaganje i traženje novih prilika i izazova. Kriza srednjih godina, termin je koji se uglavnom veže za muškarca, a iskovao ga je psihoanalitičar po imenu Elliot Jacques, koji je u svom radu proučavao živote genijalaca. I ono što je primijetio da su srednje ili kasne 30. godine bile ključne u njihovim životima. Za one genijalce koji su rano procvali, 30. godine bile su početak kraja. Ali bilo je puno genijalaca koji su upravo u tim srednjim ili poznim 30. godinama počeli stvarati svoje najveća djela, poput Baha ili Shakespearea, kao da ih je egzistencijalna kriza potaknula na to da ostvare svoje potencijale u potpunosti. Iako sami možda trenutno prolazite kroz krizu srednjih godina i teško vam pada, sjetite se, nije sve tako crno. Prvenstveno istraživanje govori kako će vjerojatno proći i sreća će se vratiti u vaš život, a s druge strane, ovo je način na koji vam priroda govori kako nije prekasno i kako još uvijek stignete napraviti promjene koje ste se zacrtali u svom životu. U svakom slučaju čini se kako je ovo jako zanimljiv period u životima muškaraca kada će mnoge potaknuti da naprave neke stvari koje su cijeli život htjeli napraviti, a druge će potaknuti da se sjete svih stvari koje su učinili u svom životu i prihvate se onakvima kakvi jesu.